Više od 110 svećenika Splitsko-makarske nadbiskupije okupilo se na adventsko duhonobnovi u crkvi Svete obitelji u Solinu. Svećenici ove mjesne crkve zajedničkim su pokojničkim bogoslužen obnovili svoj duh kako bi mogli nastaviti vršiti svoju službu. Potaknuti nas na to da je ovaj život zaista kratak i da ovaj život zaista prolazan i da dolazi ono što je vječno i ono što je jedino vrijedno, život vječni. To je naš spasitelj Isus nama navijestio, njegov dolazak koji je sada koji spominjemo kao povijesni dolazak je zapravo samo pripreman onaj drugi veliki dolazak kad će on doći. Pokorničko bogosluže pripremio je salezijanac don Milan Ivančević, a za ispis savjesti služio se promišljanjem biskupa Marka Semrena. Razmatranje nakon ispovjedi predvodio je fra Kristijan Stipanović. Naše ispovjedi su često puta površne i neozbiljne. Moramo napraviti jedan put jednu solidnu ispovjed, ako kome treba zapravo životnu ispovjed, životnu. Neki misle i životno je da je to nešto posebno. Ispovjed, nego možda malo se sjetiti svoje prošlosti i očistiti svoju dušu, da zaista budemo spremni na dolazak Isusa. A inače da se lijepo ispovjedimo, primimo Isusa i da to bude naš Božić. Ova duhovna obnova bila je i prigoda svećenicima da upute poruku svim vjernicima za vrijeme došašća, a uoči blagdana Božića. Ja mislim da je najbitnije od svega da se ljudi pripreme na dolazak Gospodinova. A Gospodin dolazi osobno svakome u srce. A to znači kroz sakramenat pomirenja i molitve da budemo što bliže Gospodinu u ovo vrijeme. Poručio bih da budu hrabri, ustrajni, strpljivi i nekako da imamo pred sobom lik Blažene Djevice Marije, koja je zapravo naša zora, naše došašće. Pa evo i kroz ovo vrijeme da iščekivanja, da na poseban način, da držimo svoje srce otvorenim za Gospodina i da se ne bojimo. Neka nas ove poruke naših pastira prate u vremenu došašća, kako bi se na sam blagdan Božića u našim srcima moglo roditi spasenje.